Venčanje u gospodarstvu Panju Hrvacama, odlična lokacija za venčanje vani, odlična usluga. Ovaj put smo postavili božićne lampice u nizu. Postavljene malo svjetla ispod visokih stolova. Efekti za plesni podij. Sada lampice dolaze bolje do izražaja. Kasnije ćemo postaviti krug sa žaruljama koji je zanimljiv za fotografiranje. Postavili smo i reflektore za okolna stabla. U zid postavili reflektore.